I pozdrav ljudi, dobrodošli na novi klip. Danas ćemo igrati Black Mesa, Blast Pit. Znači ovo je početak tog chaptera. Znači u prošlom videu smo završili, kako se preče zove, We've Got Hostels. I sad ćemo lepo ovdje da prođemo kroz ovaj deo koji je onako malo mračniji. I sad tu imamo, sada zapravo nemamo onu Kiselinu, dobro imamo ovu, sve što ovaj povraća po meni, sve ću da ga ubijem. Sve ću mu ubaciti jednu granatu, pošto se lepo ispovraća po meni. Sad ću onda crkne. Bemli mu sve na zemaljsku. Uglavnom da, bit će tu i one nuklearne tečnosti, ili kako se već to zove, ne pojma, ja to tako zovem nuklearna tečnost, zato što je zeleno i toksično. Tako da... Opa, imamo ovdje jednog zombija koji će da pojede ovu granatu. Ajde, ajde. Seri, jebote, koliko nemam sreće. Nema, ja se imam unicu za šodom. Lepo sam mu se digao u vazduh. Ok, znači nemam ništa više, dobro. Granata imam koliko hoćeš, to je super. Ništa, ajde da siđem dole, čekaj! Znamo da panem, jebote. Dobro. Čekaj, ovdje nemamo ništa, imamo taj lift, ali imamo i tamo nešto. Čekaj, prije sam ja došao da nisam. Ali, da, nisam došao dole, ali imam jedan vent. Sad ću lepo tu da uđem, pa ću posle da se vratim kod onog lifta, ili... Aha, tu je zapravo valjda vodi kod onog lifta, evo i granata ovdje. Uzeo sam jednu, ujevim, kako i headcrab mi skaču kad ih najmanje očekuš. Dobro, svejedno, to je to kod lifta, znači, taj deo. Jel' tako, pa da. Znači, sad idem merdivina. Ne vez, makar sam dobio tu jednu granatu, malo da realno i brže merdim na liftu bi, ko znam koliko. Mislim, ipak u Sorsu makar. Ne, u stvarnom životu ne bi bilo tako. Inače, sad ću da panem i naravno povredio sam se, ne znam što su ovako stavili sad ovdje, ali najbitno. Nisam se nešto mnogo povredio. A imamo ovdje by hat, a imamo ulicu za shotgun. Sad ovdje počinje taj deo, čekaj, da vidim. Ne, ne počinje još, ali već je ono zelenkasta atmosfera. To je zato što ćemo poslije da naiđemo na enormne količine te nuklearne tečnosti. Znači malo se vozamo, evo prvi put se vozamo ovim tramvajem. Znači to je, da se prvi put vozamo, ali ovo nije onaj on the rail. Ja sam ovo često mešao sa onim on the rail chapterom. Opa, imamo ovdje ovo, čekaj. Zapravo ne znam. Ali neću da se zapravo tu baktim s njima i onako i gdje su čak. Tako da, šta da trošim uniciju na njih. Ali da, ovo vožnje neće toliko dugo trajati, zato što, čekaj, prvo ovo pregazi. Zato što će ovo sad da se zakuca i to je to. Inače, nisam nikad provjeravao što se desi ako ja ne skočim, ja sam uvijek skakao odavde. Mislim, ono, realistično bi bilo da se povredim, ali sad, šta znam. I da, evo, to je ta nuklearna tečnost na koju sam ja pričao, znači sad ja moram da pazim da ne upanem u nju, mislim očigledno da se vidi zašto. I sad treba ovdje da se popnem, čekaj, oni neće da mi dođu, oni Hound Eye ili kako se zovu. Da, znači sad treba ovdje da igram malo parkour. I, evo da. Čekaj da imamo da li će još da bude. Neće, ili hoće. Biće malo ovdje na ucem, jao čekaj, moram pazim da ne panem. Ovdje treba da idem, ali moram pazim da ne panem. Znači ovdje ulazim u cev, prvo sam bio na cev, sad sam u cev. I dalje ova zelenkasta atmosfera, čekaj sad će da, aha ovo je će propalo. Ima jedan deo da je ono skroz propada, čekaj, tako, dobro sam ga raznao. Baš sam ono lepo pretvorio u mleveno meso. Čekaj, šta imamo ovdje? Stepenice, dobro, to mi ništa ne znači, ali tako, znači, zato što ovdje mora da budem da bi došao do ovdje. I evo ga, čekaj, opa, nisam kao da uzmem ovo, zato što, evo, zato što ne mogu da izbegnem od njega ovo, zato što ovo uzmem, jebik, ne veze, makar sam gubio. Ovdje nemamo ništa skrivano, bilo bi dobro su ovdje stavili neki secret. Eto, to bi mogli da ubacu sljedećem update-u, ako ga bude bilo... Jebem ti mater, bre, mogu se počešam u pičku. Materinu. Ne! Ajde, bre, jebote, jednom se počešam i izgubim... A ne, nisam nešto mnogo izgubio, dobro. Ali izgubit ću ako se ovako nastavi. Jer ne mogu sad ovo, kako se zove, shotgun i pucam, mislim ovo pucam, ne mogu pogoditi. Što su daleko. Jebenim se, kako bi uzeo onaj revolver ili samostrel, ali jebi ga, nemam. Inače, ne znam što sam ovde pošao. A ovi je lepo nacrtali grafite ovde, jebate. Ovi njihove povraćaju su bukvalno umetničko delo. Samo da me još ne povrađaju, to bi bilo super. Idealno. Ništa, onda idem tamo. Sad će biti još parkura. Idem ovde, pa onda u lift ili na... Ne, u lift ulazim. Da, čekaj, ovde nema nikog unutra, ali tako, nema. Dobro. Znači, bacimo. I ovo. E, sad ću doći. I sad pritiskamo dugme. I bit će tu još njih. Ne znam da će piše da se teleportuje ovde ili kako, ali... Znam da će da bude još ovih bullsquid ovdje. Ili možda neće, ne mogu sjetiti kako piše ovdje. Valjda lift prestaje da radi. Ili ne prestaje, tu sam onda pomešao s nečim, nemam pojma. Uglavnom, nova mapa se učitala, evo, znači... E, ovo je onaj deo, čekaj. Kako sebe nije diglo glavim. Vidite bre u kurac koliko vas ima, šta je ovo? Previše ih ima. Dobro, sad ih više nema toliko. Uglavnom da, sad će da idemo u onaj deo gde se ono... Kako ga nisam ubio kad ga jesam ubio. Uglavnom, da, tamo će bude onaj deo gde će bude ono sranje. Jebote šta, gledaj. Šta se dešava bro? Uglavnom, evo sad ću iz trećeg puta uspešno izgovorim. Ovdje će bude onaj deo gde se ono čudo sa tri ona pipka ili glave ili kako se već zove to nalazi. Znači, to neće moći tek tako da ubijemo, znači kao ove obične vanzemaljce. Već će biti potrebna vatra, to je ogromna količina vatre, ali za to će biti potrebno dosta vremena da se to aktivira, jer znam da taj deo ne pređem ono za čas, tako da ovaj video ima da su duže koja ću imam baš ono dug da bude ako budem ceo Blast Pit snimao. Dobro, imamo ovdje ovog zombija. Opa, imamo i headcraba, čekaj. Sad ga više nema. Evo, čuje se kako lupa. Tako je, umro. Uglavnom, da, znači, upozorio nas na to ogromno stvorenje. Inače, ja sam ono zaboravio kako se zove to čudo. Dobro. Zaboravio sam, uglavnom, da, evo. Sad će da ga povuče. Evo ga, to je to čudo. Ali eto, zaboravio sam mu ime, ne mogu se sjetiti. Uglavnom, on će posle se pojaviti u Xenu, u Interloper. Četvoru što super, ono... Ovo malter ništa nisam ni čuo šta rekao, znači jer ovo je previše lupa, tako da nemam pojma, dakle. Uglavnom, da, sad moram da pazim da me ne udari s ovim sranjima. Inače u Interloperu je samo dekoracija, ali ovde nažalost nije dekoracija, a ja ću da budem... Znači ja ću da budem ono mleveno meso ako me još budu udarao, jer dva put udarao i koliko štetu mi nana. Inače da, ovo je vrlo zajeban deo. Čekaj, mora da... Jao, ja sam se sjebo, tako sam se sjebo da nisam ni stigao da kažem da sam se sjebo. Ajde, lomi to, ajde lomi, koliko ovaj deo je irritantan, zato što uvek mi se, dobro, ovog puta se nije desilo, ali... Uvijek mi se desilo svema ovog puta da on mene udari dok ja ovo pokušam da polovim, zato što je mnogo dasaka tih, što ne stavi samo kutiju lepo, nego daske stavi, dok ja to polovim, vrate, dok će mene da polovim. Evo, otvorilo se ovo, čak imamo zombija, mi se više nemamo zombija. Da, ovo je ogroman jedan deo, baš ogroman. I isto sve ćemo da idemo... Silo deoksid, da, inače ima tamo više onih dugmića, više onih svetla koja mora da budu upaljena da bi mogu da aktiviram tu ogromnu količinu vatre, taj mlaz, da bi njega ono bacio dole, da bi ga ono skuvao, da i postoji ono komadići se pretvori tamo dole. Ali prvo mora da se otrasim iz zombija. Znači jedno što sam dao potio sam možda ovaj da me gađu sam potio. I to si jebeno desno, ja ne mogu da veram, znači... A nema, ja sam samo sebi naći nekako. Ne mogu da veram sve zapravo da, evo pucam brate, ja mišljam da samo ću gubim. Mislim da dalje, ne može, mora da me gađu potio, jebeno ustaje. Znači ne mogu da veram. I opet ne mogu da veram, šta znaš... Va! Jebote! Čekaj, je li danas petak 13? Ne, danas je sreda. A ne znam šta ovo, jebote, ovo nije normalno, brate. Ne, ovo stvarno, ja ne znam šta se dešava, ja sam mu dao kutiju da... Čekaj, ja moram opet učiti. Znači sam ja proklet, jebote, šta je ovo? Ne, ja sam jebeno proklet, evo sad sam put, nisam snimio, ali... Da sam znao da će ovo da se desi, snimio bi. Znači, pravu zombiju sam pucao. I bio je ovako, tu, te distanci. I sad, svi meti... su otiši ovako, svuda samo ne u njega, znači ovo, ja ne znam, ovo mi se nikad nije desilo. Znači, makar ne u ovoj igrici. Ovdje sam imao kutije, valjda neću da umrem, nisam umrem. I da, ovo mi se isto nikad nije desilo, skočim na kutiju koju vodi, evo, umrem jebote. Obično, ono, nema fall damage. Ali ovo je nešto, ja ne znam. Ja sam izgledao stvarno proklet, ne mogu da verujem da se u ovako strane desilo u roku od pola minute, jebote, ne znam. Ovo, brate, se ne dešava kad ne snimam, ali jebni. Možda to prokletstvo snimanje, ko zna, sve je moguće. Ništa, ajde vidim što ovde ima, nema ništa. Onda idemo tamo. Sad će da stignemo. Čekaj, ovde nemamo ništa, tako. Sa druge strane, isto ništa, da. Dobro, sad ću se popnem gore. Ok, za divno čudo ništa mi nije napalo, za sada. Evo ga zombi, tačno sam znao si nešto mi skočio. Jebote kako se raspao. Dobro, ajmo sad ovo da otvorimo. Opa, imamo još zombija. Ovo brate, ova brutalnost na nivou Duma je, znači, legendan. Bukvalno imam osjećaj kod igramo novu kombinaciju Half-Life i Duma. Brutal Half-Life. A ovdje realno nije ni potreban ono brutal Black Mesa, jer sam Black Mesa već jeste dovoljno brutal. Ma dobro, realno nekima nije, ono, čuo sam da neki kažu da je kao, čak ni brutal Half-Life nije dovoljno brutalno, mislim. Inače ja to, ja mislim da nikad nisam igrao brutal Half-Life, ma da, to samo ono, meni je taj, kako se zove, nivo brutalnost, znači ima više krvi i to. Ali generalno, meni to nije ništa posebno, mislim, neko mene se zavrlo, meni ono, šta znam. To je jedina promena. Ali ja opet kažem, nekima čak ni ta brutalnost nije dovoljna. Uglavnom, ja sad treba da siđem dole, jel' tako? Da. I sad ću dole da povučem ovu polugicu i onda ću da poletim gore. Samo prvo moram da nađem onaj kao mostić. To je sa druge strane, paralelno. Zapravo bolje da uključim u lampu jer ovdje sad mračnije. Ovo sve sa druge strane nešto gleda. Evo ga. Dobro, sad moram brzo da ovo... Ujebem ti. Izgleda mi da odirno ovaj ventilator. Da, jer kad krene brže se vrti, a onda neću moći. Mislim, veliko ću moći da ovo isključim, ne znam. Uglavnom, evo sad je krenulo da duva. Sad valjda, da, sada mogu da letim. Čekaj, gdje sad već treba da idem tamo da svetli ono, to što svetli, to što nije crveno je ovo ovdje, tu treba da idem. Ostalo, ja ne znam da li ima neki armor i tako te stvari, ali nisam, mislim, ovog puta nisam ušao, u nekim prošlim pokušnjima sam ulazio, ali bioš neki headcrab-o i ono, ništa posebno, samo ono, kupljenje vrata, manje više. A i ovdje imam već dovoljno headcrab-ova i više nego dovoljno, mada ovaj se ovdje ugliču ono. Da, ovog puta sam baš onako profesionalno i majstorno sredio ove headcrabove i to bez da se povredim, što je stvarno ono, za Nobelovu nagradu delo. Ništa, ajmo sad da vidimo šta ovdje imamo. Imamo neke zombije. Opa, imamo i headcraba. Imamo još zombije. Sad će lepo ovaj barnacle nešto drugo da jede sa mene, pošto dovoljno mi je izgrickao. I da, barnakli su isto, da, upgradeovani su. Znači, buffovani su, pošto bilo ono udariš ga jedan kroz barmu, crpni, ne možete udariti, da te ujede. Ali da, jevi ga ovdje, sad nije to dovoljno. Ja ga udaram 3 puta i on gricne mi, evo te. Ja sad možda gricne kurac, zato što ima da ga puca. Čekaj, imamo još headcraba. Ovaj me nije gricno. Inače, učinio mi se da ovaj je živ, zato što vidiš u kakvoj pozi je. Gleda, vidi, ja, ovaj je bio živ. Inače, da, barnacle i samo jedu žive headcraba. A ne, ne jedu. Ništa, onda sam se zezam. Da, on može i njega da pokuša da pojede. Ali, generalno, poješće je samo ono ko je živ, da. Inače, što ovdje imamo? Imamo ništa. Ovdje ćemo da imamo onaj, kako se zove bre, točak, evo ga. I sad će da ga stavimo tamo. Samo nam idem i ovaj uzme. Čekaj bre, što neće da se zakače? Sad više ne može novo uzmeš, baciš. Aha. Dobro. I sad, evo, otvorene su na vrata. Čekaj, ovdje nisam bio. Aha. Dobro, ajde sad otvorim vrata. Znači ovdje piše da budu neki Hound Eye, mislim da hoće, a možda i neće, tu sam pomešao izgleda opet s nekim delom. Zapravo ja sam ovdje već bio, pa da, evo. Sad, da li se vratim ja tamo, a? Nemam pojma, ajde. Sad, ovdje kaže ready, bilo je not ready, tako da ja sam valjda s ovim delom završio. I ovdje isto piše silo D, ready. Da, znači sad idem ovdje. Ok, otvoreno je. Ček se mora paziti da ne propane. Jao da, ima 2 mesta na koja treba da idem. I sad ću ovaj naravno ovdje da udara, tako da ja ne znam kako ću sad ovo. Da, neću nikako. Moram ovako, jao sad. Ne, kada si se prespustio, sad ću da uvijem. Ajde, izlomi daske. Ovo je mene izlomio više nego što sam ja daske izlomio. Da, u ovom delu nikad nisam uspio da prođem neko vređeno. Ovo je pravo čudo kako sam preživao, koliko mi je izudarao. Ništa sad, mora da nađem neki health armor i to. Ajde ovo sad. Ovdje piše not ready, znači ovdje imamo vjerojatno ono, da. Čekaj, sam mora da ovo ubijem. Ja, pazi se, pio sam se iz zida i izbegnem ga i on me opet pogodi. Evo ovog puta, evo treća sreća, uspio sam da ga izbegnem. A šta je ovo, ovo neki boss fight, šta je ovo koji kurac? Ajde bre umri. Kako, bre mi fali ovaj revolver i samostav, mislim fali mi zato što nisam stigao još do tog dela igrice mogu da... gde mogu da dobijem to. Ali jebote, kako bih izrokao s tim oružjima, vrete. I eventualno i ta u canon mi iskoristio. Uglavnom, da, i ta u gun. Čekaj, ovdje nemamo ništa, dobro. A ovdje imamo svašta, jer je ovo nova mapa. Imamo Hound Eye-eve kojima ću sad da bacim jednu granaticu. Evo. Lepo pukla, a ovaj nije lepo umrao, ali sada evo. Pazimo kako se... Flipao sam ga jebote. Ne mogu da verujem. Kako... Nikad ovako mi nije nijedan Hound Eye stavio. Eto. Sve moguće. Da, ovo je taj deo sa Hound Eye-evima. Inače, jednog je onaj kurac, samo da mi u ne pojedu granatu. Neće, dobro. Sad će pukne. Mislim ono... Što da ne iskoristim granatu kad već imam. Mislim, imam mnogo. Ovdje ima onaj lift, dobro, njega ću da pozovem. I onda ću morati veda na lift da se penju, ili neću morati, znam da se penju na njega, ne znam da li baš ne mora se penju. Imamo i mrtve headcrabove, a imamo i neke žive Hound Eye-eve. I sad, mogu bi njima da bacim granatu, pošto oni mene ne vide, ladno. Da. Ovaj naravno nije crko. Dobro. Da imamo što ovdje, opa, armor, to mi je trebalo. Da. Ja sam onda ono pomešao sa tim. Nemoj da me ližeš. Liži mi kurac. Uglavnom da, sad sam se izlečio. I idem dole. Inače imam merde mene. To valjda, da to ću morati zapravo da koristim, zato što se lift pokvariti. Da. Inače ja sam onda na lift penju onako i zezanje, brate. Ništa, znači sada treba da se iđem dole. Evo ga da, evo ga da, da će ovo da pukne. Sve ne znam, jao, valjda moram da pazim. Čekaj, da li će više da upane u nuklearnu tačnost, ne znam. Čekaj. Ja moram da iskočim odavde, da, ja sam zaboravio. Nemoj da, pa... Da, moram da iskočim na meren, da, on propane zapravo. Vidiš, ja sam... Ono sam zaboravio, ja sam iz nekog razloga mislio da će on da stane ovde, neće on da stane, će propane. Mislim, propavljati. I hope no one expects me to go start up the generator. Smithers went down there and never came back. Dobro. Da, neko je otišao ovdje i nije se vratio. Ko zna zbog čega, mislim zna se zbog čega. Zbog vanzemaljaca. Ništa, ajmo onda da vidimo šta ovdje imamo. Nemamo ništa za sada. Dobro. Aha, ovo će sad automatski, da, ovo žuto svetlo se pojavi i onda ide onaj deo što ide nam gore, da, to je taj deo. I tamo će se učiti nova mapa kad odem, samo prvo da se ja gledam. Prvo da ovog ovde ubijem. Penga, usta, jezik, kolika. Inače, malo pre municije imam za ovaj SMG, šta ovo? Inače, oni njihovi jezici su sad teži da se spazim, viš kako sad ne mogu ih spazim. Mislim, ovaj sam uspio jedan, ali najprvi nisam. Dobra, aj sad, a ne, ovo sam izgleda pomešao, da, opet sam pomešao, nije to taj deo, ovo je šire od onog dana, da, tamo ima, zapravo i ovdje ima nuklearnu tačnost, onda ništa, ček da mu bacim granatu, evo ti granata, umri, ajde, kako bre, nemoj ti meni, jaaa, umri bre, kad te ubijem, tu mu pukla granata, ovo nešto, aaa, nemoj ti meni, jaaa, uglavnom da, evo imam granate, i to baš mnogo, tako da, evo sad sam ovdje pritisnuo dugme, sad je neka žuta svetla, to je zato što sad tu nešto se raducka i tako to, uglavnom da, sad ja treba da čekaj, a nemoj više predan, smanjite jezik od mene, jebem ti barnakla, koliko mi ližu jebote, izlizani, poslije će kažu, poslije mi pitu ljubnja te vidim. This is my hiding spot, I'm not moving until the situation has drastically improved. Now go away and don't tell anyone I'm here. Dobro. Neću nikome kaži da si tu. Da, on je zauzeo to mesto. Uglavnom, da, ovdje sad imamo ovo što se spusti, sad se vrti malo, ovo ono. I, da. Sad je ready. E, sad mogu da se... Sad mogu da se... Jebote, da li je moguće, šta je ovo? Ajde crkni. Vidite šokurac. Obično mi bude maltene pun SMG, ali to bude kod onog dela tamo gde imam mnogo oružja pa onda i ne koristim to, kako se zove SMG, da. Jedino za SMG granate i to, jer onda imam više oružja i već izbor. E sad, opa, imamo ovaj Hound Eye, neću ovdje ovo, čekaj možda i oću, opa, čekaj ne, ništa. Ok, sad će ovo da se otvori, nadam se. Odakle se ovaj pojavio, jebote, život ovdje. Kako? Ovo nije nikakav zvučni efekt ispustio, brite, samo se pojavio. Vidite šukurac, brite. Okej, sad sam uspeo. Znači mi kažu... Tako je. Uspećemo. Da, neko uspeo, taj neko sam ja. Ništa, sad se penjem gore. Evo me, stižem. Dobro. Aha, sad... To je taj deo da se idem kao gore. Da. I sad treba da se vratim... Tamo. Gde ovaj spljaskan. Ništa, onda idemo tu. I sad pošto imamo dva svetla upaljena, ja mislim da ćemo moći da pritisnemo na dugme. Tu nikad ne mogu zapamtim koliko beše tih svetla potrebno. Ali znam da se Blast Pit završava, ja mislim... Kad ubijem, valjda, ovo čudo. Ogromno. Ništa, poslije ću da vidim kako se zove, pošto sam poklon zaboravio, vidite. Ali da, evo sad ćemo da uđemo ovde. Dobro. E, sad treba da se vratim, ali ne povredim, mislim ne povredim, ali živ treba da se vratim. E sad, da li ću uspeti, to je dobro pitanje koje je veoma čudnovato. Čekaj, aj sad da izberem ga. Jo ne, treba tamo da idem. Ajde, idi! Ajde bre, a ti da ideš u kurac. Dobro, uspio sam ovo. E, sad je gotovo, to je to. Dve lampice uključene i evo, gotovo, gori. To je to. Nema više ništa njega. Baterija je zapaljena i on je pretvoren u roštilj. E. Tako je. Da. Gotovi. Ništa, sad ćemo da uzbog da ne može ništa da se prosto uzme, dobro. Uglavnom, da, sad treba da idem tu gde je on bio. Sad ću da naiđem na njegove ostatke, inače ću skačati sada zato što mogu dobiti full damage. A dosta sam se više povređio, mislim stvarno ono, nemam nameru da se više povređujem. I da, ovo kada ovdje je skroz ono, kada su istopila, evo. Uglavnom da, ovo sam radio. Inače da, to bi zapravo mogao do kraja doraditi zato što nema kopnaka. Da, zapravo ima vode, ali... Da, ima vode zapravo i nema kopna, da. Mislim ovdje. I da, to su njegovi ostaci, samo što... Čekaj, ovdje, da, ovdje imamo sve i svašta, imamo tu tečnost. I imamo revolver, to je. Da, da se prvi put dobija revolver od Black Mesa. Mogu da ne ciljam. Uglavnom da, sad sam završio s tim tu delom i treba čekati. Treba da sad ovde kroz ovu rupu prođem i onda da izađem tamo. Tamo imamo vazduh. Tako je. Čekaj, Blast Pit se zapravo nije još završio. Da, ja sam zaboravio. Mislim ovo je, vlada taj veći deo koji je završen. Mogu se setiti. Da, sveća se ovog ovdje deo, da, da, to je. To je bilo zapravo ono, na meniju kad sam otvorio igricu, da. To je isto, Blast Pit. Ali da, glavna stvar je rešena, a ta stvar je bio onaj džinovski vanzemanica. Sad mogu da idem tamo, ali čekaj, ja ovdje... Aha, mogu da idem skroz do kraja, ali ajde prvo da idem tamo pošto sam vidio neke merdevine. E, sad sam sišao. Sad ću da uzmem ovaj armor, pa da, ovo sam zapravo, da. I evo kako se, to što se vidi kako se brže upuni, to je super. Jer je efektivnije i brže. Mislim ono, manje vremena troši. E sad, kako ću ja da siđem onda dole? Čekaj, treba da... Treba nekako pazim da ne upadnem u tačnost. Aha, mora ovdje, znači idem tamo sad. E, evo. I sad ću da skočimo, to jest nećemo skočimo, nego ćemo ovdje, gdje ćemo malo da imam parkour. Znači malo ćemo da skakućemo, ali da, opravo mora da ovdje stavim. Ajde. Evo, ovo je bilo vrlo sporo, ali uspio sam da to stavim tu, taj deo cevi. I sad ću da malo skakućem, moram paziti na panem, e, to je to. Ovo je bio skok anksioznosti. Znači... E, sad imamo novu mapu. Znači ovdje je propane jedan deo cevi. E, to je taj deo. I onda imamo onaj, kako se zove, kurac bre, bullsquid. Ali tako je, ne, ovdje imamo headcrab. Onda sam to pomešao znači. A da, headcrab je ono, ne možda nemaš protiv njih. Nema da je nema matanja. Aha. E da, inače mulica za revolver mi je već ono maksimalno, tako da ću da krenem da koristim. Aha, power up. E, ovo je zapravo novi chapter, što znači... Jebem ti mater, to sam da odjavim video, ovaj me... Ne, znači nemo mi video da odjavim od njega. Uglavnom to znači da bi to bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!